Ovo je nova bolnica na Bijelom brijegu u Mostaru, gravitira joj oko pola milijuna ljudi. Ovih dana potpuno je dovršena izgradnja i opremanje sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Hrvatska televizija prva ulazi u ove operacijske dvorane na kojima će Mostarcima pozavidjeti mnogi od Graca do Atene. Kad se radi konkretno o završetku naše bolnice, dakle u zadnjih 4-5 godina oko 100 milijuna kuna je Vlada Republike Hrvatske kroz Ministarstvo zdravstva i jedan kredit preko HBOR-a dala za završetak ove bolnice i zapravo, ja vrlo glasno kažem, bez te pomoći mi ne bismo još za dugo završili ovu bolnicu. Gradnja započeta 80-ih godina dovršena je injekcijom od 50 milijuna eura. Hrvatska vlada 100 milijuna kuna, federacija 35 milijuna maraka, dali su i Zapadnohercegovačka županija i grad Mostar. Tu je i više od 200 specijalista te 800 kreveta. I u tom pravcu mi već godinama šaljemo ljude na edukacije, dovodimo ljude iz Hrvatske ovdje koji rade zajedno sa nama. Najveći cilj Mostaraca nova je onkologija i narod ovog kraja kaže umiran je najmanje 30 godina. Kadrova ima, u Mostaru među inima radi i liječnik koji je svojedobno operirao Borisa Jeljcina. Isplatili su se, čini se, dolasci liječnika iz Hrvatske. Hercegovci su godinama od njih učili, pa zatim podigli bolnicu vrijednu više od 100 milijuna eura. Sada u njoj rade gotovo sami. Iz Berlina se vratio Mostarac, vrhunski kardiokirurg. Kardiokirurgija radi, za nekoliko dana planirana je prva operacija na otvorenom srcu u povijesti Hercegovine. Iz Mostara za Hrvatsku televiziju, Jozo Ćurić.